Dragi prijatelji, evo nas u našoj crkvi ponovno na još jednom adventskom koncertu. Danas to imaju gradski hor Kasiopeje. Za nas je ova nedjelja jedna posebna nedjelja, zove se nedjelja Gaudete, kao poziv radujte se. To nam govori da je Gospod blizu. Naša radost je što je svemoćni Gospod prihvatio biti nam blizi, onaj koji hodi s nama i na sva naša životna pitanja živi odgovor. I zato se radujemo. Sretni smo da u toj radosti s nama dijelite ove trenutke i da nam darujete ovaj koncert. Jer glazba je jedina u stanju doviknuti ono što ni riječi ne mogu i šapnuti duhu ono što nikakva riječ ne može. Eto zato zahvaljujemo ovim gospođama, ovome zboru, ovome gradskome horu koji nam daruje ovaj koncert. Pozdravljam i sve one koji nas prate preko malih ekrana. Evo, ekipa televizije Zenica to je danas ponovno omogućila. Evo, želim u istinu da nam ovaj svima dan bude radostan, da nam bude radošno iščekivanje, radosno življenje i vjerujemo da će glazba te radosti puno u nama probuditi. Zato želim da svi lijepo uživate. Sada pozdravimo gradski hor i želim im puno uspjeha, a nama da ih uistinu slušamo i doživimo u onoj istinskoj radosti. Drugi dio su kompozicije revijalnog karaktera. Ima tu i naša Srdalinka, dalmatinskog melosa kao i zabavne glazbe. U prva dva dijela za klavirom nas prati naša draga dirigentica Aldina Aganović. Svira i diriguje i vjerujte i pjeva s nama. Ne znam je li bi mogla još nešto, a bio ona kakva je sigurno. Znamo da je to jako naporno. Zahvaljujemo je i pozdravimo je jednim velikim aplauzom. Treći dio je posvećen predstojećim blagdanima. Tada će biti na redu gospeli i božićne pjesme. Za klavirom će biti profesor Cajde. Uživajte!
Sveta
pjesme sa svih strana planina. Čujte me, ljubavi sančena, jer je pjesma jedna nama suđena. Ali nemojte nam zamjeriti. Ovo je mjesec darivanja, oprosta i svega. Svaki je mjesec, ali mi ćemo sad još jednu pjesmu za vas da ospjevamo. Samo jednu strofu da se ne bi smrzli totalno.